Opet dva rade, sedam gleda. Ali nije to ništa. Dobre, to znači s, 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 r. Sedam sjedi, sedam radi. A č, s, s, r. Četiri sjede, sedam radi. A s, f, r, je. Sedam filozofira i radi jedan. I baš su to pogodili, pa će naprijed. E, balazno, to je. Uh-huh.